1, 7 i prav. Kombinacija sa 9 pogođenih brojeva nakon 12 izvučenih kuglica. Broj 10. Brojeva 40, u ovom trenutku 5 kombinacija 9, 82 kombinacije 8. Znači djeca obrađuju. Kombinacija s ovom su pogodnih broj 24 donosi izvješće sa 10 program. Ovako sada recimo u drugi djelikom igre BND, sam nekoli svojih mnogobrojnih kombinacija drugog vanrednog kola, atletitske gosti mlađe namice broja 25 nastavljamo izbaciti u igri po 15 izuzetan do 1 milijon, prije toga se doći do 100 nastavljamo 50 da donosi Hrvatska. Evo, sada svi istine koji se deseti. Dolazi nam broj 10 i kombinavanje s pogodnu, nakon 2 rekreacije u igri, 25 Srećemo se Leli, bez brojeva i izvučit ćemo još malo, kako se srećemo u cijelom nastavku, ovo bar jedna kombinacija, sada već 3 kombinacije sa 13. Evo još jedan pitanje. To je broj 7. 19 kombinacija sa 12 pogoda.